Mi se vraćamo domaćim temama, preciznije vraćamo se domaćoj kulturnoj politici. Povod, natječaj i to iz drugog pokušaja za novu intendanticu ili intendanta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Moja gošća Nora Krstulović, urednica portala Teatar.hr. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i svima koji nas gledaju. Za početak moramo malo uvesti gledatelje u priču. Vlasnici, odnosno osnivači kazališta, po pola su grad i država, i spotakli su se već na prvom koraku i to zbog jedne administrativne, možda se čak može reći i banalnosti, zbog koje smo mogli čuti do sada sa državnog nivoa podsmijavanja nekim drugim kazalištima. Točno tako. Dakle, kazališno vijeće Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, koje čine predstavnici osnivača, ali i predstavnici zaposlenika i umjetnika, 27. kolovoza raspisalo je natječaj u kojem je zaboravilo navesti posebne uvjete pod kojima se na natječaj mogu javiti branitelji iz Domovinskog rata i članovi njihovih obitelji. E sad, to samo po sebi možda u šumi hrvatskih propisa ne bi bilo toliko čudno, da evo baš na današnji dan prije 3 godine, 2018. godine, zbog istog razloga naš portal nije srušio natječaj za intendanta HNK u Osijeku. Kad se u tom slučaju onda ministrica jako bila okomila na vlasnike kazališta, držeći da je zapravo njihova greška i njihova odgovornost što ne poštuju pozitivne propise Republike Hrvatske i usude se zaboraviti uvrstiti članke o hrvatskim braniteljima u natječaj. Sad se to dogodilo državi. Sad se to dogodilo upravo njoj, i da stvar bude bolja, natječaj je raspisalo kazališno vijeće u kojem odnedavno kao predstavnica Ministarstva kulture sjedi glavna tajnica Ministarstva kulture i pomoćnica ministrice kulture, gospođa Mikec. Dakle, to i takvo kazališno vijeće nije bilo u stanju raspisati natječaj u skladu sa zakonom. Mi smo im to morali objasniti. Onda su oni 12 dana provjeravali naše navode i nakon 12 dana poništili natječaj i raspisali novi, koji je upravo u tijeku. I sad, prije nego što se zadubimo malo dublje u samu problematiku, mali podsjetnik na recentna zbivanja. HNK u Zagrebu je već bio predmet političke borbe, i to prije svega na liniji tada Bandićeve administracije i raznih ministara koji su se mijenjali. Ishodi su bili različiti, ali u konačnici su doveli i do jednog, čini mi se, ipak neobičnog pravnog rješenja, kad imate situaciju da dva tijela u državnoj i lokalnoj dijele osnivačka prava. Definirano je prilično brutalno kako će se eventualni novi prijepor oko toga tko će biti intendant ili intendantica rješavati. Tako je. To je izmjena zakona o kazalištima koju je zapravo predložila Hrvatskom saboru Andreja Zlatar Violić, ne mogavši se dogovoriti s Milanom Bandićem oko intendanture. I imate situaciju da, dakle, vlasnički odnosi su 51-49 u korist države, no u zakonu izrijekom stoji da ukoliko 8 dana nakon prijedloga imena intendanta se suvlasnici ne usuglase, da onda ministarstvo samo određuje ko će biti intendant. Dakle, vi de facto cijelo vrijeme imate situaciju da mi glumimo nekakav demokratski proces, kad uvijek imate mogućnost ministrice kulture da ona zapravo sama imenuje kandidata ili kandidatkinju. I tu sad cijela priča dodatno eskalira činjenicom da već neko vrijeme u medijima kao najizglednija kandidatkinja za intendantsko mjesto figurira posebna savjetnica ministrice kulture, gospođa Iva Hraste-Sovač. Sad, u toj situaciji, ako bi to tako završilo, imali bi, dakle, zakonsku regulativu po kojoj ministrica može lupiti šakom o stol. U kazališnom vijeću sjedi njezina pomoćnica, a potencijalno bi bila izabrana njezina posebna savjetnica. Međutim, vi smatrate da gospođa Hraste-Sočo ne može biti izabrana. Ne smatram ja, to kaže zakon. Dakle, glavni osnovni uvjeti za natječaj za intendanta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu su programski i financijski okvir za iduće četverogodišnje razdoblje. To je dokument koji bi zajednički trebali donositi osnivači, ali ga naravno opet donosi zapravo većinski vlasnik, a to je Ministarstvo kulture. Dakle, mi smo ovdje u situaciji kad ja te tuži, kad ja te sudi. Dodatni je problem što je donedavno, dakle, sigurno negdje do konca srpnja, javnost ne zna do kad točno jer to nikad javnosti nije rečeno, ista ta gospođa Hraste-Sočo bila članica kazališnog vijeća HNK u Zagrebu. Dakle, imala je pristup povlaštenim informacijama
Ali ono što smo mi ekskluzivno otkrili i objavili jučer jest da je ona u tom tijelu glasala i za prijedlog financijskog plana i programa za 2022. godinu. Dakle, godinu u kojoj bi ona, ako postane intendantica, zapravo sama sebi unaprijed usvajala plan i program. Kao da to sve nije dovoljno, gospođa Soča je u svojim medijskim istupima ocijenila, odnosno priznala da je sa intendantom jednog drugog Hrvatskog narodnog kazališta, gospodinom Marinom Blaževićem iz Rijeke, u vrijeme dok je bila članica kazališnog vijeća, a cijelo vrijeme je savjetnica ministrice, znam da je previše to za pospojiti, dakle da je u to vrijeme s njim pregovarala o mogućnosti da bude ravnateljica opere ako on postane intendant. Čime su de facto oni i jedan i drugi se diskvalificirali iz utrke za mjesto intendanta u Zagrebu, dok je gospođa Dubravka Vrgoć predmetom još uvijek nekoliko istraga i sasvim je jasno da dobije li ona treći mandat da će situacija u HNK u Zagrebu biti potpuno neodrživa, jer je sindikat protiv nje podigao kaznenu prijavu. Dakle, mi smo trenutno u situaciji da se čini kao da kandidata za intendanta neće biti. Zadržimo se samo na početku na gospođi Hrast Sočo i na gospodinu Blaževiću. Jeste li sigurni da će kazališno vijeće i da će recimo ovo dvoje potencijalnih kandidata tumačiti zakon na ovaj način? Mi u Hrvatskoj vrlo često imamo prilike vidjeti da se upravo u takvim situacijama natječaja ili prijepora različito iščitavaju iste zakonske rečenice. Lako moguće da će pokušati, ali teško mi je vjerovati da tako što može proći. Tim više što statut Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu taksativno navodi ovlasti i dužnosti kazališnog vijeća. Jedna od njih je i kreiranje kriterija po kojima se formira financijski i programski plan za iduće četverogodišnje razdoblje. Nedvojbeno je, dakle, postoji dokument, zapisnik kazališnog vijeća na kojem je gospođa Hraste Sočo glasala za financijski i programski plan i mi znamo da je ona do tog dana bila članica kazališnog vijeća, a razgovor se dogodio prije. Dakle, meni je doista teško povjerovati, iako Hrvatska jest zemlja mogućnosti, ali teško mi je povjerovati da bi neko se usudio tumačiti to kao bilo što drugo nego zapravo narušavanje pravnih normi. Ono što sam sigurna je da se neće dogoditi, niko neće snositi odgovornost za nešto što bi se moglo tumačiti kao trgovanje utjecajem, nakon što se prizna da se na poziciji savjetnice ministrice kulture i istovremeno članice kazališnog vijeća pregovara o mogućnosti da se ta funkcija dodatno unovči novom funkcijom. Je li netko od aktera reagirao do sada? Za sada još uvijek ne. Inače, ministrica Nina Obuljen bit će večeras i gošća moje kolegice Mašeke Vukadinović. S nestrpljenjem očekujemo što će ona reći o toj temi. Da pojasnimo isto tako gledateljima koji možda nisu duboko u financijama vezanima za kulturu i umjetnost u Hrvatskoj. Hrvatsko narodno kazalište, ovako su meni, kad su mi htjeli kolege oslikati najbrutalnije razmjere važnosti zagrebačkog HNK, to kazalište ima veći proračun nego kompletna filmska industrija Hrvatske. Da. I trenutno smo u situaciji da proračun Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu iznosi negdje oko 80%, ja mislim, vrijednosti cijele hrvatske kinematografije. Do prije koju godinu to je bio odnos 1:2. Dakle, dvostruko više je koštalo Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu nego cijela kinematografija. Znači, govorimo o eksperimentalnim, animiranim, igranim, dječjim, cjelovečernim, apsolutno svemu što se u Hrvatskoj snima u Hrvatskoj produkciji. A pretpostavljam da su i ostala kazališta patuljci u odnosu na... Pa, naravno, s tim da ne samo da je riječ o skupoj kući jer kazalište je, da budem ono, brutalna skup sport, nego je to riječ o kući koja ima više od 500 zaposlenika. Riječ je o jednom od najvećih pogona u gradu Zagrebu, odnosno jednoj od najvećih tvrtki kojima je grad vlasnik, odnosno suvlasnik. Tako da sam ja doista iznenađena činjenicom da je na moj upit hoće li zbog rušenja natječaja snositi odgovornost članovi kazališnog vijeća, meni grad Zagreb poslao jedan dosta nemušti odgovor u kojemu mi zapravo odgovara da oni imenuju članove vijeća prema zakonu. Da bi ilustrirala koliki je problem. Rebalansom proračuna koji gradska skupština tek treba usvojiti, predlaže se ušteda od 10.000 kuna na poziciji nezavisna kazališna produkcija u gradu Zagrebu.
10.000 kuna je otprilike trošak koji je proizvelo rušenje natječaja jer je kazalište moralo platiti nove oglase u jednom dnevnom listu i novi oglas u Narodnim novinama. Dakle, ono što se rebalansom kao velika reformska mjera pokušava uštedjeti, ovdje je zato što neko ne poznaje 4 godine star zakon, potrošeno u jedan dan. Idemo dalje. Grad Zagreb i dalje u kazališnom vijeću predstavljaju ljudi iz Bandićeve administracije, gospodin Ljuština, gospodin Čutura. Ja sam pitao i gospođu Dolenac, zamjenicu gradonačelnika, o tom pitanju. Odgovor je bio otprilike takav da je velik pritisak i da je HNK samo jedna od gradskih institucija, više stotina njih. Da, gledala sam taj vaš razgovor s gospođom Dolenac. U međuvremenu su isplivali podaci o tome kako je gospodin Ljuština za svoje usluge savjetovanja grada samo u 2020. godini uprihodio dodatnih gotovo 100.000 kuna. Riječ je o čovjeku koji ne zna očito napisati ni valjani natječaj za intendantsko mjesto, pa me jako zanima kakva je to bila kvaliteta njegovog savjetovanja i kako je moguće da niko ne primjećuje da je problem u tome da čovjek s takvom povijesti bolesti, recimo to tako, ostaje na toj poziciji. Ja moram priznati, taj dio ne razumijem. Kao što ne razumijem, odnosno nisam razumijevala dok nisam otkrila cijeli ovaj komplot oko gospođe Hraste Sočo, zašto je ministarstvo u velikoj tajnosti smijenilo, odnosno razriješilo na njezin zahtjev dužnosti članice kazališnog vijeća gospođu Hraste Sočo i gospodina Srećka Šestana, a imenovalo gospođu Mikec i gospođu Maju Žarković. O tome ne postoji nikakav pisani trag. U očevidniku kazališta ta promjena nije zavedena, iako bi to morala biti u roku od 8 dana. A na stranicama Hrvatskog narodnog kazališta je sastav vijeća promijenjen tek nakon što smo mi o tome pisali. Može li nam se dogoditi onda scenarij da, kao i u nekim drugim slučajevima, ovaj krug natječaja ponovno prođe bez izabranog intendanta? Pa za sad se čini da da. Za sad se čini da je zapravo najveće pitanje ima li u ovoj zemlji netko dovoljno hrabar i kompetentan da se na taj natječaj uopće javi. Jer se već tjednima javnosti šalju signali kako će intendantica biti posebna savjetnica ministrice kulture, kako je besmisleno da uopće iko se javlja na natječaj. Sad se ispostavlja da se to ne može dogoditi. Aktualna intendantica, kako sam već rekla, zbog svega do sad što se događalo u kući, također to ne može biti. Gospodin Blažević koji je pretendirao, također to ne može biti. Dakle, postavlja se pitanje tko može i tko želi. Početak tek, čini mi se, priče. Pratit ćemo je i mi i vi i dalje. Puno hvala za danas. Nora Krstulović, glavna urednica Teatar HR. Hvala vama.